Što je povod ovih izmjena? Povod je naše prikupljanje potpisa za referendum o načinu odlučivanja u COVID krizi, koji je došao kao iznenađenje vladajućima, jer su tada shvatili da nisu do kraja uništili volju u građanima Republike Hrvatske da se aktiviraju i da sudjeluju u demokratskim promjenama. Koje su posljedice ovog odlučivanja? One kratkoročne posljedice, ukoliko ovi zakoni stupe na dnevni red, mogu se vidjeti u tome što će se onemogućiti jedini institucionalni način kanaliziranja građanske volje i bunta u međuizbornom razdoblju. I to će rezultirati ulicom, jer je to jedino što će građanima preostati u vrijeme velike krize koja nam najesen predstoji. A tko će onda za to odgovarati? Reći ću nešto o tome za što se mi zalažemo. Mi smo ovoj temi pristupili izrazito ozbiljno i za razliku od vladajućih koji pokušavaju sakriti ovu raspravu gurajući je u predljetnu stanku, mi smo otvorili dijalog sa predstavnicima struke, sa sindikatima i onima koji su dosad održali uspješne inicijative, jednako kao i nevladinim organizacijama koje nadziru demokratske procese. I u dijalogu s njima i uvažavajući preporuke Venecijanske komisije, ono za što se mi zalažemo kada govorimo o referendumskim inicijativama je sljedeće. Osnovno, koliko će se mijenjati Ustav Republike Hrvatske, da se o tome izjasne građani na referendumu, jer je to njihovo temeljno pravo. Drugo, dokidanje kvoruma, jer u vrijeme ovakve izlaznosti nije za očekivati da se ikoji kvorum može dohvatiti u referendumskim inicijativama, ovaj koji je predložen već je od onog koji je potreban za demokratske izbore. Zatim, smanjenje broja potpisa, promjena načina izbora ustavnih sudaca i produljenje roka za prikupljanje broja potpisa. To su one ključne stvari koje će olakšati referendumske inicijative, ukoliko je to ikome uopće cilj. Nama sigurno jest, a zaključno ću podcrtati ono što smatramo najbitnijim. Ukoliko doista ove promjene stupe na snagu i građanima se onemogući da u međuizbornom razdoblju izraze svoju volju kroz referendum kao jedini institucionalni kanal putem kojeg će mijenjati stvari u društvu i dati svoj sud o promjenama koje nas očekuju u vrijeme krize, mi ih de facto tjeramo na ulicu i provociramo ulične nemire. A tko će onda za to odgovarati?